Miršovu, kapetanu Grafu, na gostoprimstvu ovdje na nosaču aviona Truman, koji je u drugom posjetu Hrvatskoj, čija je posada proteklih nekoliko dana, kao što smo imali prilike vidjeti, posjetila Split, upoznala se sa drugim najvećim hrvatskim gradom, ali gradom koji je hrvatsko lice Sredozemlja, i na taj način približila i Hrvatsku, i našu kulturu, našu povijest, naše znamenitosti, kulinarstvo američkim mornarima koji su proteklih par dana boravili ovdje. Ono što je posebno zanimljivo je da smo evo danas imali prigodu čuti neposredna iskustva i opcijne vježbe koja se zvala Neptun Strike, koju je NATO imao ovdje u Jadranu, koji su sudjelovali kao saveznici, naravno i pripadnici hrvatske mornarice i hrvatske vojske. Visoke su ocjene kvalitete doprinosa naših snaga, interoperabilnosti hrvatskih vojnika sa drugim saveznicima tijekom ove vježbe, koja je bila vrlo uspješna i vrlo korisna, i to pokazuje kako Hrvatska kao saveznica NATO, u čijem smo članstvu 2009. pridonosi zajedno sa svojim partnerima i globalnoj sigurnosti i sigurnosti u Europi, pa i ovdje na Mediteranu. Zadovoljni smo da će se takva suradnja nastaviti u budućnosti i ovaj posjet predstavlja još jednom dokaz kvalitetnih strateških odnosa koje Hrvatska ima sa Sjedinjenim Američkim državama.